Kao predsjednica Hrvatskog društva onkoloških medicinskih sestara i tehničara ponosna sam što sam dio ove vrijedne inicijative. Značaj onkoloških medicinskih sestara u procesu skrbi oboljelih od raka je neupitna, ali u isto vrijeme nedovoljno prepoznata od strane zdravstvene administracije. Ove godine smo imali privilegiju biti domaćini Europskog društva onkoloških medicinskih sestara EONS-a, krovne organizacije onkoloških medicinskih sestara. Želim iskoristiti ovu priliku i zahvaliti svojim kolegicama i kolegama koji su sudjelovali na okruglom stolu s predstavnicima EONS-a na kojem smo razgovarali o nužnosti uvođenja specijalizacije za nas onkološke medicinske sestre, ali i dobili suglasnost za prevođenje EONS-ovog obrazovnog okvira. Iskoristit ćemo ga kao referencu za zagovaranje i promicanje razvoja nacionalnog programa onkološke zdravstvene njege, ali i kao podršku programu kontinuiranog obrazovanja kako bi svaka medicinska sestra koja skrbi o onkološkom pacijentu bila kompetentna u svih 9 kategorija, da imaju potrebna znanja iz onkologije, ovladaju naprednim kliničkim vještinama, budu sposobne razumjeti cjelokupne potrebe pacijenata, razvijenu empatiju za oboljele i članove njihovih obitelji, ovladaju naprednim komunikacijskim vještinama, budu lideri unutar tima, imaju sposobnost donošenja odluka o poticanju inovativnosti, upravljanju projektima i promjenama. To naši oboljeli zaslužuju, a važnost onkoloških medicinskih sestara i prepoznatljivost u sustavu kao i adekvatno vrednovanje zaslužuju onkološke medicinske sestre.